U veljači 2009. godine prolazila sam kroz jedno od najtežih razdoblja u svom životu i baš nekako u isto vrijeme započela sam rad na predstavi Zeća rupa u Planet Artu, gdje sam shvatila da nisam jedina koju u tom trenutku bilo teško. I iako smo kroz rad na predstavi tražili odgovor na vjerojatno najteže životno pitanje, to je kako se nositi i kako preživjeti gubitak vlastitog djeteta. Nakon 2 mjeseca rada na predstavi izašli smo na scenu ne samo kao bolji glumci, već kao bolji ljudi. Privatno kazalište nema novaca za sjajne kostime, za scenografije koje se mijenjaju na sceni. Privatno kazalište ima samo glumce i ono što je najvažnije, ima vrijeme da se njima bavi. A najveća želja svakog dobrog glumca je neprekinan rad kako na samom sebi, tako i na onom što nas okružuje. E sad, da bi glumac to mogao, potrebno mu je dobar učitelj, dobar partner i okruženje od povjerenja. Slavica Knežević i Marko Torjanac su tada stvorili upravo to. Omogućili su nam da se sami poigramo sa nekim svojim najdubljim rakovima. Martin Luther King je jednom prilikom rekao kako samo u mraku možemo vidjeti zvijezde. I ovu priliku ne želim iskoristiti da čestitam, već da pozovem sve svoje kolege, sponzore, grad, hrvatsku kulturu, najviše publiku, da i dalje omogućuju Planet Artu da iz mraka stvara zvijezde. Jer osobno sam u Planet Artu pronašla obitelj, prijatelje, najbolje kolege. I hvala Marko, Slave, Veliki Filip, Mali Filip, Maja, Sanja i posebno hvala svim roditeljima koji su izgubili djecu, a koji su ipak imali hrabrosti doći na našu predstavu kako bi zajedno s nama plakali i kako bi ustupili mjestu katarzi. Zbog svega toga što sam rekla, Zeća rupa i dan danas ostaje prva na listi svih mojih predstava, upravo zbog snage, katarze koja se događala kako nama na sceni, tako i ono što je puno važnije, ljudima ispred nje.